Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Pratite emisiju Komunalac TV Istre, emisiju u kojoj vas informiramo o svim infrastrukturnim radovima koji se u ovom trenutku odvijaju diljem naše županije. Pa je tako večeras naš gost, gradonačelnik grada, kojeg možemo nazvati i gradom rotora. Riječ je o gradu Poreču. Gospodine Štifaniću, dobro vam večer. Dobro večer vama i svim gledateljima TV Istre. Eto, rekli smo grad rotora, pa možemo s rotorima i početi. U ovom trenutku se Poreč može pohvaliti s čak više od 20 rotora, je li tako? Da, u ovom trenutku grad Poreč ima 22 rotora. Uh-huh. Zadnja četiri su izgrađene neposredno prije nove godine za Božić. Znači, govorimo o rotorima Varvari, Žatika i dva rotora na Molindrijom. Recite, koje biste od njih izdvojili, koji je možda od njih najbitniji za sigurnost, ali i za vaše građane i turiste? Pa svi su bitni, ali recimo najveći je Varvari, jer je on jedan od rotora gdje je studija pokazala, studija prometa, znači kad smo radili još prije 6-7 godina, pokazala da će to biti u suštini najprotočniji rotor. Zato je on dvostruko veći nego, ćemo reći, normalni rotor. Odnosno ima dvije ceste u sebi, dva vozna traka. A i on je u suštini početak skretanja, znači lijevo za Zelenu lagunu, znači za južni krak, za obilaznice, desno za sjeverni krak Porečke za obilaznice. Evo, na koji su način svi oni financirani? Znamo kako su ova posljednja koje ste vi naveli financirale Hrvatske ceste. Da, ova posljednja četiri financirale su Hrvatske ceste jer su bile znači, raspisan natječaj. Mi smo bili spremni, imali smo kompletnu projektnu dokumentaciju, riješene imovinsko-pravne odnose, u to smo bili utrošili samo na ova dva znači, rotora Varvari i Panes oko 1.700.000 kuna. Bili smo spremni sa dokumentacijom i Hrvatske ceste su to isfinancirale. Uh-huh. U Molindrijo bio malo, ću reći, malo teži slučaj. Tamo smo morali isto tako, naravno, imati sve potrebne dozvole, ali puno nas je više koštalo rješavanje imovinsko-pravnih odnosa. Ali to isto tako bitan, odnosno bitni rotor, jer jedan je početak južnog kraka Porečke za obilaznice, drugi je rotor koji ide u suštini za budući akvapark i budući uređaj za pročišćavanje otpadnih voda i naselja, znači Mugebaf, Uškolin, Dračevac i ostale naselja koje su u južnom dijelu grada. Što sve njih prati u infrastrukturnom smislu? Dakle, što je sve otišlo pod zemlju kada su se oni gradili, da tako kažemo? Da, znači mi kad gradimo rotor, odnosno bilo koji rotor, bilo koji prometnicu, onda stvarno stavljamo u podzemlju sve ono što treba staviti i rješavamo sve su potrebnu infrastrukturu, znači od energetike preko oborinske, odvodnje, vode, telekomunikacijskih kanala, znači sve ono što ide, što treba riješiti. U suštini asfaltni sloj je i najjeftiniji, sve ono drugo je puno skuplje. Recimo cijena jednog rotora, odnosno ta dva rotora na Parens, odnosno Žatika i Varvari bio oko 13 milijuna kuna, ali recimo da trećina ide samo ono što se vidi. Mm-hmm. Sve drugo, ono što je pod zemljom se ne vidi i to je puno skuplje. A koliko su sva četiri zajedno iznosilo iz prosinca? Sva četiri zajedno iznose oko 20 milijuna kuna. Eto, još jedan važan rotor, spomenuli smo ga, Žatika, privremeno bio otvoren oko Božića. U kojoj je on fazi? Dakle, on je završen za sve one koji neko vrijeme nisu bili u Poreču, što je s njime? Za sve koji nisu bili u Poreču u zadnje vrijeme, znači on je potpuno dovršen. Vjerojatno su primijetili ljudi da baš na ta dva rotora, znači Varvari i Žatika, postoji jedna rasvjeta koja nas u samim rotorima, ali isto tako ponosni smo što smo prvi u Hrvatskoj, imamo LED rasvjetu. Da, mnogi kažu da je Poreč na večer poput Las Vegasa ovih dana. Pa ako se možemo mjeriti sa Las Vegasom, meni je to drago. Dakle, o kakvoj rasvjeti riječ? Je li to novina u našoj županiji? Da, to je novina, znači to je LED rasvjeta, znači ekološka rasvjeta. Svjetla su puno bijelija i puno se bolje vidi. Privremeni radovi na asfaltiranju platoa uz Žatiku bili su otprilike 15. prošlog mjeseca. Započeli, jedna cesta čak vozi prema dvorani, odnosno opskrbljuje ju. Pa o čemu je riječ? Znači, mi smo htjeli na neki način riješiti taj pristupni put od, znači, od glavne ceste do dvorane. Riješili smo to na način da smo, znači, asfaltirali 6 metara širinu, široku cestu, dužina je bila nekih 170 metara i eto, mislim da su sad ljudi, sportaši, znači oni koji boravaju u dvorani, puno zadovoljni nego do sad, jer do sad stvarno to nije bilo riješeno, odnosno jedan način koji nije primjeren našem gradu. Koliki je taj financijski zahvat? Sve skupa radovi su koštali oko 170.000 kuna. Moram reći da to nije konačno rješenje. Konačno rješenje će biti
kad se bude, odnosno kad bude cijeli taj kompleks Žatika zaživio u punom smislu. To je neko privremeno rješenje, ali mislim ipak zadovoljavajuće. Eto, u nastavku emisije čućemo kako uskoro zapravo poreć postoji još veći rekorder što se tiče broja rotora, dakle preko 30 idete. Postavlja se jedno logično pitanje, jesu li svi oni bili potrebni? Oni su bili potrebni. Znači, svi oni koji pamte naš grad od prije 5-6 godina, pamte one velike prometne gužve, vjerojatno danas znaju, sigurno sam da znaju da danas tih gužvi nema. Sjetimo se samo kako su izgledale gužve, recimo kod onog rotora Lakop, to je bilo baš u špici sezone stravično, jer su tamo bili svi trgovački lanci i masa turista dolazila u naš grad baš preko tih cesta i tu se čekalo nekoliko minuta za proći semafore. Sad tih gužvi gotovo da i nema, protočnost je velika, sigurnost je puno veća i mislim da smo dobro napravili što smo napravili sve te rotore. Posljednja četiri, rekli smo, financirale su Hrvatske ceste, no koliko su se svi ti silni rotori okrznuli o proračun grada? Pa recimo da je naravno ovisi o veličini tih rotora. Najskuplje bio onaj Gornji Špadići koji je najveći i Holtikulturno najbogatiji. Ovo kod Lakopa je puno manje, znači njih su financirala stvari tvrtka Agrokor. Ali smo mi morali financirati neke druge stvari, znači rješavati imovinsko-pravne odnose. Ako se Porečani se sjeća da je tamo bila jedna kuća, ljude smo morali, znači srušili smo kuću da bi napravili rotor, morali smo ljudima omogućiti neki drugi normalan smještaj. Ali opet ću reći, najskuplja ona stvar koje su ispod ceste koje se ne vide. Cijena od tih rotora kreće sa 2,5 pa do 4-5 milijuna kuna. Po rotoru? Po rotoru, da. Htio bih samo nešto reći već kad smo tu kod tih rotora. Da trenutno radimo na projektnoj dokumentaciji za još 7 raskrižja koje želimo isto tako od njih napraviti kružna raskrižja jer smatramo da je to najsigurnije, najprotočnije za promet. Radi se sad na projektnoj dokumentaciji na rješavanje imovinsko-pravnih odnosa. Vjerujemo da će isto tako Hrvatske ceste raspisati natječaj i mi ćemo tada biti opet spremni da se javimo. Evo, možemo informirati i Porečane kako je zapravo riječ o poznatoj im prometnici. Da, to je prometnica koja ide znači, od Gornjih Špadića pa sve dole preko bolnice, preko Žatike do Plave zelene lagune. Eto, možemo i na drugu temu, a to je projekt Jadran koji vam donosi 4 uređaja za pročišćenje. Rekli ste, mogli biste o tome pričati satima. Što ovi uređaji donose vašim sugrađanima? Pa ti uređaji donose jako puno. Znači, osim samih uređaja za pročišćavanje otpadnih voda, u taj projekat ušlo je još 80 km nove kanalizacijske mreže. Prvenstveno u naseljima koje do sad nisu bila obuhvaćena kanalizacijom. Znači, govorim o prigradskim naseljima i to ih možemo podijeliti recimo u 3 faze, odnosno na 3 dijela grada. Govorimo o sjevernom dijelu grada koji ide prema Nove Vasi, onom centralnom dijelu koji ide preko Varvardi, Bujići, Kadume, sve, pardon, Dužbandaj i ovom južnom dijelu grada koji ide prema Mugebi i Fuškulinu. Znači, to će biti jedan veliki projekat. Mi smo samo za taj projekat recimo morali iznaći 46 građevinskih dozvola. Jedan veliki posao. Morali smo riješiti preko 1100 čestica. I sve smo to uspjeli napraviti, na što sam naravno ponosan. Želim se zahvaliti svima koji su u tome učestvovali. Isto tako, u taj projekat je ušlo 20 km rekonstrukcije već postojeće mreže. I onda tek dolazimo na ta 4 uređaja za pročišćavanje otpadnih voda. Gdje smo sad onda? Trenutno smo na izradi tender dokumentacije koja je gotovo pri kraju. Te uređaje zajedno sa pripadajućom mrežom smo kandidirali prema, to se sad moderno kaže, Europi. Uh-huh. Ne znam da li ste čitali, naši gledatelji da li su čitali Večernji list, bila je na naslovnici prije nekoliko dana, da će Hrvatska dobiti, 655 milijuna eura u prvoj godini i onda su spomenuli grad Poreč koji će od tih 655 milijuna eura dobiti nešto više od pola milijarde kuna da bi riješili sve te uređaje i svu tu silnu kanalizacijsku mrežu. Dakle, uspjelo je apliciranje na... Još ne do kraja, znači još Europska komisija sve to gleda, prati, vjerujem da ćemo dobiti zeleno svjetlo. Siguran sam da ćemo ući u to. Tender dokumentacije pri kraju, raspisat ćemo natječaj nakon što Hrvatska uđe u Europsku uniju i tamo recimo negdje do kraja godine
trebalo bi raspisati natječaj za uređaje, za kanalizacijsku mrežu i za rekonstrukciju, isto tako za nadzor i za opravu. S obzirom da u ovom trenutku ne možete znati hoće li novac sa sigurnošću stići ili neće, dakle na koje će se sve načine to isfinancirati, možemo li građanima reći kada? Stići će sigurno. Stići će sigurno. Jedan grad Poreč, jedan od rijetkih grada, još uz 2-3 grada koji su uspjeli aplicirati, znači novac će sigurno doći. Od tih 503 milijuna kuna, znači nešto više od pola milijarde kuna, 76% će biti bespovratna sredstva, a 24% će biti sredstva hrvatske komponente. Znači ta sredstva u stvari ulaze sredstva Ministarstva poljoprivrede, Hrvatskih voda i grada Poreča. Sve skupa, znači na trećine se to dijeli, naravno nama je pripada tih 8%, to je nekih 6 milijuna eura. Kada bi onda ovi uređaji dakle bili u funkciji? Možemo li o tome govoriti? Da, znači krajnji rok do kad uređaj treba biti u funkciji je negdje kraj 2016. godine i kanalizacijska mreža. Što je s plinofikacijom grada? Plinofikacija grada ide nekim svojim tokom, znači bio raspisan natječaj za koncesiju. Koncesija je dobila plinara Pula. Do 2014. godine trebaju izgraditi oko 45 km plinovodne mreže. Radovi su sad odvijaju u naselju Bolnica. Neki dan smo imali dogovor sa direktorom plinare Pula da ti radovi trebaju biti završeni negdje oko 25. jer ipak očekujemo puno turista za Finksten, znači za Duhove, i ne bi bilo dobro da turistički grad radi nekakve velike infrastrukturne radove u to vrijeme. Do sad je napravljeno 5 km, što je time obuhvaćeno? Dakle, 5 km plinovoda. Da, znači radovi se počeli od mjerno redukcijske stanice koja je negdje kod naše komunalne deponije, preko Žatike, naselje Bolnica, ulice Matije Vlašića, gore Vrsarska, Dalmatinska, odnosno Rovinska, i evo još nekih mjesec i pol dana će trajati radovi, nakon toga će to prestati, jer smo tako se dogovorili sa investitorima. Ja samo želim istaći da bilo koje radove koje mi radimo, uvijek stavljamo i plinsku, znači mrežu unutra, tako da smo mi već sami uložili preko 7 milijuna kuna u plinovodnu mrežu, naravno koju ćemo, nadam se, prodati plinari Pulu. Kako, je li i o tome bilo riječi na vašem sastanku s gospodinom Kocijančićem prije nekoliko dana? Naravno da je. Dakle, ta mogućnost je otvorena. Naravno da je. Nakon toga radovi idu u naselje, znači Čimižin, Finida, Mate Balota, i onda druge godine bi radovi trebali krenuti prema južnom dijelu grada, prema novom naselju i turističkim centrima Plava i Zelena laguna Brula. Dakle, nakon turističke sezone ili sljedeće godine? Sljedeće godine. Što se radi po vašim mjesnim odborima? Znamo kako ste bili vrijedni u Vrvarima, bilo je posla na obnovi škole, dio je financirala i Italija, je li tako? Jest. Znači, po našim mjesnim odborima, do početka, opet ću reći, sezone, napravit ćemo, znači, običajne radove koje se sad rade, znači, sanacije nekih kolnika, javna rasvjeta, postavit ćemo 140 stupova javne rasvjete, asfaltirati nekih 3000 kvadratnih metara asfalta. U mandatu kad sam gradonačelnik napravili smo 11 dječjih, odnosno polivalentnih igrališta i 46 igrališta za djecu. S tim ćemo nastaviti i dalje. U proračun za 2013. godinu predviđena su igrališta u Kufcima, u Baderni i jedno igralište u samom gradu Poreču. Ta polivalentna igrališta znači što? I ko se sve njima koristi? Polivalentna igrališta se koriste svi, od najmlađih do najstarijih. Ona znači imaju igralište rukometnih dimenzija, znači i preko su je košarkaško igralište, znači sa koševima. Svako igralište je ugrađeno sa ogradama i svako igralište ima nekoliko klupa i reflektora, tako da se može igrati i u večernjim satima. Ono što je bilo posebno oduševilo u jednom našem manjem za selu, naselju. Kojem? U Montižani, ako ćemo točno. To je bilo da sam jedan put bio došao na igralište i igrali su same žene. Ali ono od 7 godina pa do, neću reći 77, ali do 50. Dakle, žene ste aktivirali na vašim polivalentnim igralištima. Pa ja se nadam, to je bio i cilj. Možemo se vratiti nakratko na školu u Vrvarima. Dakle, nju je jednim dijelom financirala Talijanska unija. Zapravo ti su novci donijeli obnovu dijela za vrtić Paperino. Što to znači za sumještane? Pa znači jako puno. Znači, prije svega to je bila jedna oronula zgrada
koja je bila i opasna za same stanovnike. Onda smo mi pristupili njenoj rekonstrukciji na način kao što je bilo i naselje Boderna. Znači dole u donjoj etaži je smješten dječji vrtić Paperino koje su financirali Republika Italija. Gore su prostori za mjesni odbor i jedan, pa da ću reći, polivalentni prostor. Igrom slučaja prije ove emisije ja sam bio baš u tom polivalentnom prostoru jer je jučer bio dan zdravlja i išao sam posjetiti ove naše, a ću reći, gospođe koje se tamo rekreiraju. I to je onako prilično zgodno izgledalo. Dakle, prostor u kojem zapravo i udruge i mještani svi mogu se baviti svojim aktivnostima. Upravo tako. Uh-huh. U kojoj je fazi južni dio vaše zaobilaznice i kada će se ona spojiti na sve vaše silne rotore? Dakle, što je sada s tim dijelom? Znači, nakon što smo izgradili sjeverni dio, koji obuhvaća preko 5 km ceste, onda smo odlučili ići u taj južni, naravno, dio. Stvorene su sada sve pretpostavke da se ide u to, budući da je napravljen rotor Varvari i dva rotora na Molindriju. Sada je za izgraditi drugu i treću fazu. Dužina nekih 4 km. Isto tako dolazi još jedan rotor između naših komunalne deponije i građevinske deponije. I to će biti još jedan novi ulazak u grad Poreč. Naravno, da bi se pošlo u samu izgradnju, treba imati kompletnu projektnu dokumentaciju, građevinska dozvola i sve što ide uz to. Mi smo na ovom prvom dijelu, znači od Varvari do komunalne deponije, evo prije neki dan riješili zadnju parcelu, tako da sada imamo riješene imovinsko-pravne odnose, projektnu dokumentaciju i sad čekamo da prodamo određenu parcelu da bi mogli krenuti u samu izgradnju tog dijela južne zaobilaznice. Mm-hmm. Vrlo značajna stvar za grad, jer će za grad i turiste, jer će grad dobiti još jedan ulazak u grad. Znači opet rasterećenje onog centralnog ulaza u grad Poreč. Dakle, krajnji cilj je zapravo maksimalna protočnost prometa u vašem gradu. To je krajnji cilj. To je krajnji cilj. Vjerujem da ćemo južni dio Porečka za obilance izgraditi u roku od 2-3 godine. Prošle godine najavili ste početak funkcioniranja akvaparka već za dan grada Poreča. Jesam. Možemo li reći kako je negdje u međuvremenu zapelo? Iako se zapravo prokrčila šuma za ovaj prvi akvapark ne, u Istarskoj županiji. Ne, nije nigdje zapelo. Ja sam bio čak i obećao, mislim čak i na vašoj televiziji. Da ću se spustiti u odijelu tobogano. Nažalost, to mi nije uspjelo ove godine. Vjerujem da će mi to uspjeti iduće godine. Znači, šta se sad tamo radi? Znači, nakon što su prokrčena šuma koja je bila tamo, trenutno se gradi parking. Znači, veliki parking za automobile, autobuse koji će tamo dovoditi goste i turiste i vjerujem posjetitelje iz cijele Istre pa iz riječkog područja, možda iz Italije, Slovenije, to je vrlo blizu. Sad se ide u drugu fazu realizacije. Druga faza realizacije podrazumijeva izgradnju atrakcija. Uh-huh. To znači da će tamo niknuti 11 ili 12 velikih atrakcija, znači velikih tobogana, ali ne samo to, nego i Lijena rijeka koja je recimo dužine tih 600-700 metara, širine 3 metra i investitori sada kreću u tu drugu fazu. Treća faza će biti izgradnja zgrade koja je njima naravno potrebna da bi se sve te aktivnosti tamo odvijala, restorane i sve što ide uz jedan tako moderan akvapark. Bio sam neki dan tamo, to lijepo izgleda. Parkiralište je veliko. Vidio sam da su tamo dovezli 28 šlepera već do sada razne opreme. I treba dovesti još 28, sve skupo će biti 56. I početak, znači svečano otvorenje predviđeno za otprilike godinu dana. Mm-hmm. Prije toga se, nažalost, ne može, jer to doista je veliki centar, preko 7 hektara. Treba sve to izgraditi. Evo, vjerujem da će za godinu dana da će se ipak u odijelu spustiti uz najviše visine 24 metra. Da. Zapravo, ovaj akvapark grade splitsko-češki investitori. Kako su oni došli do vas? Je li Poreč tražio njih ili su oni naišli na Poreč kao idealnu lokaciju? Oni su naišli na Poreč kao lokaciju. Ja sam se njima javno zahvalio jer svaka investicija je hvale vrijedna. Naročito ovakve investicije koje u suštini su novi motiv dolaska gosti u naš grad. Prvo, ono najvažnije što će ipak tamo biti zaposleno preko 100 mladih.
ljudi, mladih Porečana, mladih Istrijana, kako ćemo reći. Hoće li biti zaposleni domaći ljudi? Da, to je apsolutno. Ono pitanje koje da, apsolutno. Apsolutno da. I to baš mladi ljudi, jer Rako Park ipak je za mlade tamo ljudi, poput mene, mojih godina nema šta raditi. Se mogu samo spustiti u dijelu na otvaranje. Da. Recite, a što je s vašim hotelima? Jesu li oni spremni za turističku sezonu koja je pred nama, odnosno svi turistički objekti? Pa da, hoteli su spremni, znači ono što se imalo za napraviti, vjerujem da se napravilo. Neki su već bili otvoreni sada za Uskrs, ali svi hoteli se otvaraju 26. ili 27. četvrtog, to isto svi. Vjerujem u jednu uspješnu turističku sezonu. Koliko znam iz informacije iz Plave lagune i Rivijere, treba očekivati jednu dobru turističku sezonu, jednu normalnu turističku sezonu. I mislim da je to dobro. Znači, ako se ponove lanjske brojke, ako nas malo vrijeme posluži kao lani, onda će sezona biti ok. Ove godine su svi ti praznici, znači vjerski, malo ranije nego prethodnih godina, ali, Bože moj, gledajte, biti će više gosti u petom, možda malo manje u šestom, ali špica je uvijek špica i vjerujem brojke od lani. Pred nama su lokalni izbori u svibnju. Što mislite, što je od svega što smo do sad naveli, a možda je zapravo i nismo spomenuli, bio recimo najznačajniji zahvat vašeg mandata od 2009. na ovamo? Pa vjerujem da je to puno tih komunalnih akcija koje smo napravili. Znači, mi smo stvorili jednu pretpostavku da se onda može sada dalje, ja to volim reći, šminkati grad. Znači, najvažnija stvar je kada imate riješenu infrastrukturu. Mi ćemo sa južnom fazom za obilaznice doista riješiti gotovo sve, bi rekao, kompletnu infrastrukturu i tada ćemo se posvetiti onim drugim stvarima u gradu koje su jako bitne. Osim što nam fali, naravno, škola. Škola koju smo htjeli graditi javno-privatnim partnerstvom. Međutim, desilo se to da opet jedini Poreč imamo kompletnu dokumentaciju, a mi smo za taj projekat sa naše dvije škole, znači Fine i Dažbadaj, bili premali da bi Centar za energetiku i investicije ušao u taj posao. Čeka se jednostavno da se još neko nama priključi. Vjerujem da će to biti naše dvije škole u Istri, znači Buje i Medicinska škola u Puli i eventualno još nekoliko škola u Varaždinskoj županiji. Da će biti stvorena dovoljna količina investicija, odnosno dovoljna količina novaca gdje će investitori biti zainteresirani da uđu u taj projekat. Nažalost, opet ću reći, mi smo imali projektnu dokumentaciju jedine, ali smo kao grad premali za ući u cijeli taj posao bez drugih. Eto, neka onda ovo bude, ako pobjedite na izborima, vaš sljedeći zadatak. To će biti moj sljedeći zadatak. Ako mogu samo na kraju. Recite. Htio bih, znam da je to emisija Komunalac, ali htio bih čestitati svojim odbojkašicama, kuglašicama i rukometašima koji su izborili evropska natjecanja. Odbojkašice su ostvarile povijestan uspjeh. Tako je, ušla su u polufinale našeg prvenstva. Vjerujem to isto da mogu pobijediti Jazenu. Vjerujem njihovu pobjedu već sad u srijedu, u punu dvoranu u subotu. I vjerujem da mogu napraviti dobre rezultate svi, znači i kuglašice, rukometašice i odbojkašice i u Europi. Eto. A ja ću napraviti sve naravno da im omogući izlazak u Europu. Vidimo, olakšate njihove uspjehe, ili tako? Apsolutno. Njihov put do uspjeha. Apsolutno. Eto, ironično, odnosno neuobičajeno, ali završili smo infrastrukturne teme sa sportom. Nema veze, mi čestitamo svim sportašima Poreča i naravno na njihovom trudu i uspjesima. I iz Poreča odlazimo do Novigrada. Gospodine Štifaniću, hvala vam što ste večeras bio naš gost. Hvala vama. Evo, kao što rekoh, odlazimo u grad Novigrad. Tamo su u prošlosti već imali iskustva s poticanom stanogradnjom. U Novigradu je izgrađeno i otkupljeno 20 stanova u zoni Manižin. Po istom će, ali ovog puta, gradskom programu biti ponuđeno 18 novih stanova. Pogledajte. Gradit će se ovdje, u naselju Štancijeta, na svega 5 minuta od grada. Pokazalo se da je interes iznimno velik i zbog toga smo se i odlučili na jednu detaljnu analizu prostora i ponudili mogućnost izgradnje do 27 novih stanova. U prvoj fazi idemo sa 18 stanova, a naravno ovisno o interesu aktivirat ćemo i treću zgradu sa dodatnih 9 stanova.
Osim dvije garsonjere od oko 40 četvornih metara, predviđeni su još dvosobni i trosobni stanovi. Konkurirat će moći punoljetni hrvatski državljani koji imaju prebivalište na prostoru grada Novigrada. Jedan od uvjeta je i da nisu vlasnici stana, kuće ili građevinskog zemljišta. Ostali se uvjeti zajedno s obrascima za prijavu mogu pronaći na gradskim internetskim stranicama. Prijave se primaju do 10. svibnja. Povjerenstvo za POS odredit će listu dobitnika ili listu prioriteta koji moraju naravno ishoditi sve potrebne dokumente sa bankom, znači o kreditiranju ukoliko imaju potrebu za kreditom. Grad sa svoje strane raspisuje javni natječaj za izgradnju. Kako bi građanima omogućili kupovinu stana po povoljnijoj cijeni, u gradu Novigradu osiguravaju sve uvjete za gradnju. Ovo je područje u potpunosti već opremljeno svom potrebnom infrastrukturom. Nalazi se neposredno uz jedno uređeno dječje igralište i naravno grad daje u sklopu poticaja zemljište i oslobađa se od komunalnog doprinosa, što bi trebalo u konačnosti dovesti cijenu ispod očekivanih 900 eura. Gradnja stanova mogla bi krenuti početkom studenog, pa bi prvi scenarij useljavali za godinu dana. Život dostojan čovjeka, takav život od četvrtka imaju tri socijalno potrebite obitelji kojima je grad Umag dodijelio stanove vrijedne 2 milijuna kuna. Ovo je neprocjenjiva promjena, ali doći će tek u glavu kad čovjek malo probudi se iz ovog sna. No za obitelj Tatarević, Tatalović i Kazanđić ovo nije san. Već su danas uselili u nove stanove površine od 50 do 80 metara kvadratnih. Za njih će mjesečno izdvajati, odnosno plaćati najam od 5 kuna po kvadratu. A to će im omogućiti da članovima obitelji i maloljetnoj djeci priušte stvari za koje su do sada bili uskraćeni. Imamo više mogućnosti ulagati u djecu i u nas same. I to nam puno znači da na neko došlo u susret, pomogu sa stanom i sa svime što ide uz to. Živjeli smo privatno, smo živjeli u Murinama, u Magu isto, živjeli smo privatno, ali su nam većinom smo dali sve što nam je, što smo dobivali mjesečno, smo sve dali za stan. Sada će biti drukčije. Njezinim će četvero mališana od 1 do 5 godine sada priuštiti drukčiji život. Dom im je osiguran i više neće morati strahovati da će završiti na ulici. Kalvarija je za njih završena. Jednostavno više nisam mogao drugačije živjeti nego su mi pomogli onda i znači mi to da sam sada svoj život iskreno nekako drugačije već okrenio. Jel? Znači sad već mogu živjeti iz početka i lijepo i početi sa djecom i sa svojom suprugom. Treći je stan dodijeljen zaštićenom najmoprimcu koji je iz prijašnjeg stana morao iseliti zbog narušene statike zgrade. To je sreća, emocije, to je neizmjerno nešto, to je veliko. Hvala ljudima koji su to omogućili. Samo bi bila još sretnija kad bi svi oni koji su manje sad sretni od mene dobili isto ovo što sam ja. A takvih u Umagu ima još 11 obitelji. Njih će, obećao je danas načelnik Umaga, zbrinuti u naredne 4 godine. Da smo socijalno najosjetljiviji grad u Istri, da je to 13. stan koji smo dodijelili po tim kriterijima da ćemo dalje nastaviti. Omogućit će to i izgradnja stanova poticane stanogradnje. A još prije no što su današnji dobitnici stanova stavili svoj potpis na ugovor, iz grada Umaga najavljuju kako će uskoro, na isti način, usrećiti još dvije obitelji. A u Pulskoj Hrvatskoj gospodarskoj komori predstavljeno je integralno rješenje pretovarne stanice i linije primarne reciklaže. Svrha joj je što više sortirati otpad. Na taj način ostaje više novaca za prodaju reprosirovina. Osim toga, manji su i troškovi prijevoza nesortiranog otpada. Europski zakon o odlagalištima bazira se na primarnoj reciklaži, no Hrvatska je od njega čini se daleko. Naime, u Hrvatskoj postoji samo jedna linija za primarnu reciklažu. Nalazi se na otoku Krku i trenutno reciklira oko 40% otpada, kaže Zlatan Bakalović iz Riječkog Industroplana, a koji je danas predstavio hrvatski proizvod za tu svrhu. Naša vlada i prijašnja i ova sadašnja je sljedbenica toga, potpisali taj EU dogovor u vezi odlagališta otpada gdje smo se obvezali da ćemo recimo do 2015. sortirati nekih 50%.
komunalnog otpada. Mi trenutačno sortiramo nula. Naime, istarski su gradovi dužni do kraja godine započeti s izgradnjom pretovarnih stanica na području svojih odlagališta, kako bi se iz njih otpad prevozio u Županijski centar za gospodarenje otpadom Kaštijun. U Istri se planira izgraditi 6. U Riječkoj tvrci procjenjuju vrijednost svake linije od 500 do 700 tisuća kuna. U ovim se linijama sortira. Šta se sortira? Ovisi sad o komunalnoj jedinici. Sastav smeća u Puli nije isti kao u Rijeci ili u Zadru. Znači, negdje ćete imati više plastike, negdje više kartona, negdje više papira. Realizacija ovakve linije iziskuje od 7 do 9 mjeseci posla. Odlazimo do Banjola, gdje su započeli pripremni radovi na izgradnji privremenog kružnog raskrižja Kamig. Izmješta se niskonaponska mreža, počeli su i radovi na izmještaju trase vodovodne mreže, šahtova i ventila. Kao i buduće vodovodne mreže za pomer u dužini od 90 metara. Radovi na samom kružnom raskrižju Kamig počinju drugi tjedan. Investicija je vrijedna 500 tisuća kuna. Pod jednakim dijelom sufinanciraju općina Medulin i Županijska uprava za ceste. Nastavlja se u principu privremeno uređenje kružnog raskrižja na Kamiku, odnosno dvostrukog kružnog raskrižja na Kamiku, za koje je općina ishodovala već i potvrdu glavnog projekta, ali u ovom slučaju idemo urediti privremeno rješenje. Jer evo, ovaj privremeni rotor koji je montiran već neko vrijeme pokazuje se kao vrlo efikasan. Ovo će rješenje smanjiti broj prometnih nesreća i olakšati prometovanje. Protočnost i sigurnost bit će puno veća. Izvođač radova su Istarske ceste i radovi bi trebali biti okončani do kraja mjeseca, tako da mislim da što turizam, što mještani ne bi trebali trpiti posljedice ovih radova. Započeti su i radovi na uređenju prometnice u Premanturi. Od centra prema stupicama u dužini od 300 metara mijenja se asfaltni sloj. S radovima se krenulo i na Premanturskoj cesti u predjelu Tašalera. Frezanje i asfaltiranje sloja obavit će se u dužini od 450 metara. Vrijednost radova je 500 tisuća kuna. A pulski će pak turisti, barem oni koji posjeduju smartfon, ove sezone doznati sve o čak 28 pulskih znamenitosti. Naime, na pulske spomenike i kulturne institucije postavljene su ploče s kodovima. Smartfon će, učitavši ih svom vlasniku u nekoliko trenutaka, dati sve potrebne informacije o pulskom vidljivom i nevidljivom kulturnom nasljeđu. Nakon što se kod učita na mobilnom uređaju, korisnik će vidjeti fotografije i tekst o građevini na kojoj se kod nalazi. Tekstove su pripremili u Arheološkom muzeju Istre. Ova tehnologija postaje sve popularnija. QR kod kao način komunikacije je postao standard. Također je dobro što Wi-Fi slobodne zone se kroz cijeli niz projekata promovira i gura u grad Pulu, tako da će nije ova tehnologija koja je postavljena da stranci na kraju ne mogu doći do podataka, nego ovo je baš jedna moderna tehnologija koja omogućava da se uz sliku i malo riječi i pametan pristup u stvari dobije optimalan broj informacija o spomenicima. Ovim će projektom biti obuhvaćeno 28 pulskih znamenitosti. Za sad su ploče s kodovima postavljene na 9 lokacija. Kod Slavoluka Sergijevaca, Gradskih zidina, Herkulovih vrata, kod Mauzoleja, Malog i Velikog rimskog kazališta, Agripine kuće, Mozaika kažnjavanja Dirke i kod samostana Svetog Franje. Suvremena je to promocija za suvremene turiste. Ne žele se niti opterećivati tiskanim materijalima, ali žele saznati nešto novo. Upravo taj QR kod omogućuje na način da gost koji se bude šetao gradom može slikati taj QR kod, dobiti jednu potpunu informaciju o spomeniku i sa par fotografija, da li neke unutrašnjosti ako neki zatvoren prostor ili neke povijesne fotografije koje imamo. Informacije su napisane na 4 jezika, njemačkom, talijanskom, engleskom i hrvatskom. Projektom su obuhvaćeni antički i srednjovjekovni spomenici, gradska tržnica i mornaričko groblje. A s turizma odlazimo na poljoprivredu. Mljekar Marko Pekica u pulskom Kauflandu je postavio prvi istarski mljekomat. Već nakon nekoliko dana bio je zadovoljan rezultatom. Puljani, kaže, Pekica dnevno ispiju preko 200 litara njegova mlijeka. A on je izgleda pronašao način opstanka unatoč nemilosrdnim otkupljivačima.
Za 7 kuna građani će dobiti litru svježeg kravljeg mlijeka. Točiti se mogu veće i manje količine. Primjerice, za 3,5 kune dobit ćete pola litra, za kunu i 40 lipa 2 decilitra mlijeka. Ideja postoji već neko vrijeme, no njenu realizaciju priječio je strah od rizika. Osnovni cilj za to što smo postavili Mlikomat je da nešto zaradimo, jer već sigurno lito i po plivamo na teškoj nuline. U Pekićevoj štali u Savičenti nalazi se 20 grla. 60 litara mlijeka ide za telad, a ostalo u Mlijekomat. Njegovi će se korisnici od sutra moći koristiti takozvanim euroključićem, kojim unaprijed osigurava svježe mlijeko. Znači, kupi se taj ključić za 190 kuna, 189 će biti, i dobit će, znači, 10% jeftinije, biti će mu litra 6 kuna i 30. Otkupljivači se šire, a mali proizvođači tonu. Stiglo je vrijeme u kojem se ili treba prestati baviti stočarstvom ili smisliti način kako zaraditi. A pokazalo se da Istrani žele lokalni prirodni proizvod. Pekica stoga za 15 dana namjerava na tržnici Pulske Verude postaviti još jedan Mlijekomat. Pozivam sad sve stočare u Istri i kad i god da krenu to ča prije, jer je potreba za domaćim štabelnim proizvodom jako velika. Pazinu, Poreč, Rovinj, Umag, pogotovo mista uz more kad će dojeti turisti koji su već naučeni na takav način prodaje. A postupak nije kompliciran, poručuje Pekica kolegama. Potrebno je imati registriran objekt za rad s hranom i platiti najam za prostor u kojem se Mlijekomat nalazi. A ovom smo originalnom idejom stigli do kraja još jedne emisije Komunalac. Hvala vam na pažnji. S vama smo ponovno za 7 dana. Ja vam želim ugodan nastavak večeri.